MOST se kao jedna moderna, suverenistička stranka planira boriti prije svega za nacionalne interese Republike Hrvatske, odnosno za nacionalne interese naših građana. Nažalost, trenutno imamo situaciju da Republika Hrvatska nije ravnopravna članica Europske unije. Dakle, naši građani nisu ravnopravni građanima Europske unije. Osim toga, mogu konkretno reći da se MOST planira boriti, to inače radi i unutar institucija naše države, odnosno kroz one elemente u kojima sudjeluje, za nultu stopu tolerancije na korupciju. Prije svega rekla bi da sam ja Slavonka, ja sam dijete sela i pripadam onoj grupaciji ljudi koji jednostavno se ne mire sa nepravdom koju prolazi ne samo moja Slavonija, nego kompletan ruralni prostor. Stoga smatram da kroz projekte, odnosno kroz fondove i sredstva koja dolaze iz Europske unije, dakle iz zajedničkog proračuna u Republiku Hrvatsku, nikako do sada nisu bila dostatna i da upravo kroz povećanje takvih sredstava možemo pomoći našim poljoprivrednicima. Osim poljoprivrede, naravno, kroz povećanje sredstava možemo utjecati i na gospodarski rast, odnosno na zapošljavanje ljudi, možemo utjecati na energetsku situaciju u Hrvatskoj, znači mi imamo jako veliki broj siromašnih građana, kroz određene projekte koje treba sufinancirati iz sredstava Europske unije. Možemo pomoći našim građanima smanjiti cijenu električne energije, smanjiti trošak grijanja. Dakle, to su sasvim realne stvari i moguće. Svaki vikend na selu sa svojim roditeljima, sa mlađom sestrom, dakle, radimo aktivno, još uvijek se bavimo proizvodnjom mlijeka, što je vjerojatno najponiženija i najteža grana poljoprivrede u Republici Hrvatskoj. Htjela sam također i, ako je moguće, samo digresiju na izlaganje kolege Matića, kad govorimo o isplati potpora. Dakle, Republika Hrvatska, nažalost, ne isplaćuje potpore u punom iznosu u kojemu bi trebala, još uvijek jedan dio ide iz nacionalnog proračuna, ali ne događa se, znači, 100%-na isplata, za razliku od svih zemalja u okruženju koje apsolutno isplate sve i još imaju skrivene potpore. Naravno da tako hrvatski poljoprivrednik ne može biti konkurentan, nego diže ruke od proizvodnje i napušta selo. Malo mi je neobično da je kolega iz HDZ-a odmah krenuo sa uvredama i tvrdi da iznosimo floskule. Znam da je njihova politika, kojim se ne sviđa kada suprotna strana nešto iznosi, zapravo vrijeđanje, ali ja smatram da brojke nisu dobre. Dakle, Hrvatska nam umire na selu, a kada umre selo, neće moći preživjeti niti grad. Što bi replicirala kolegi iz HDZ-a, činjenica jeste da je kohezijska politika upravo usmjerena na regulaciju tih neravnomjernih razvoja na terenu. Međutim, nije nam jasno zašto se onda to nije i dogodilo. Ne znam kada ste zadnji put bili na selu, kada ste zadnji put bili u Slavoniji. Svaka druga kuća ima ugašena svjetla, u njoj nitko ne živi. Ako nastavimo ovakve politike voditi, ako ne priznamo da nismo do sada bili dobri, jer kako kažu i s alkoholizmom, dok ne priznate da imate problem, ne možete ga riješiti, ali nažalost kolege iz HDZ-a ne priznaju da mi imamo problem, nama će doista selo umrijeti. Mi imamo još jako mali broj ljudi, imamo ih, još uvijek se imamo za koga boriti, još uvijek postoje pošteni, oni sveti ljudi na selu koji se ne pita kad su se ustali ujutro i kad će naveče leći, njima je bitno samo da oni uspiju preživjeti od rezultata svoga rada. Nažalost, to se ne događa. Apsolutno se protivimo uvođenjem nekakve evropske vojske ili nekakve nove policije, čak smatramo i da našim policajcima treba pomoći. Dakle, i njihova radna mjesta su degradirana, njihove plaće su niske, njihove opreme su jako siromašne. Dakle, tu ima jako puno prostora da se upravo kroz institucije Europske unije pomogne u rješavanju tog problema. Slavu. Nikako nisam za ulazak u Bosne i Hercegovine u grupaciju Europske unije. Skroz se ne riješi problem rafinerije u Slavonskom Brodu, ali i problem prava Hrvata unutar te integracije. Nećemo sjedati za stol za kojem sjedi HDZ u društvu predsjednika Republike Srbije Vučića ili u društvu trenutno aktualnog predsjednika Europskog parlamenta Tajanija, koji svojata teritorije Republike Hrvatske. Znači, takve varijante za nas su potpuno nemoguće.